Dragi moji, i ove godine mi ovdje u našoj Gunjanskoj crkvi upriličujemo duhovnu molitvenu večer pod nazivom Slavimo život. Slikovito rečeno, život je kao rijeka. Rijeka ima svoj izvor, ima svoj tok, ima na kraju ušće gdje ona ulazi u more. Tako je jedan život. On izvire iz Boga, teče kroz vrijeme i konačno život ima svoj zemaljski kraj. Između početka i kraja nalazi se naš život. Zato, dragi brate i draga sestro, pokušaj dar života, to vrijeme između početka i kraja, proživjeti smisleno, ispunjeno. Jednom riječju, onako kako je to tvoj tvorac, Bog, zamislio da živiš ovozemaljski život. Poslušaj zato sada neke provjerene recepte, neke Božije začine da tvoj zemaljski život bude što ukusniji. Začini svoj život s mudrošću. Tko to živi mudar život? Pa samo onaj tko čvrsto, čitavim svojim bićem prione uz Boga. Mudar čovjek je zapravo onaj koji je svjestan. Bez Boga ja ne mogu ništa. Sve je moje zapravo u Božjoj ruci. Bog je vlasnik mojeg života. Bog jedini ima pravo sa mnom činiti što on hoće. Ja sam vlasništvo stvoritelja svijeta. Mudar je čovjek koji ima Boga kao najveću vrijednost. Sve prolazi, i slava, i novac, i čast, i moć, i bogatstvo. Sve je to prašina naspram vječnoga Boga. Svi i sve će te u životu razočarati. I sam sebe ćeš puno puta razočarati. Zato uzmi Boga za najboljeg prijatelja. Druguj s njime u molitvi. Dopusti da ti duša čezne za njim. Vodi ga gdje god ideš. Ljubi ga na kraju krajeva iznad svih i svakoga. Stavi ga na pijedestal svojega srca i ne dopusti da itko zauzme njegovo mjesto. Mudar čovjek gradi svoj život na čvrstoj stijeni, a najčvršća stijena, najbolji temelj za uspješan, radostan, miran i usmišljen život je zasigurno Bog i nitko više. Mnogi kažu, ja želim biti sretan. Što je sreća? Sreća je zapravo mudrost života. Čovjekova sreća je Bog. Sretan je onaj tko živi život s Bogom. Stoga, dragi moji brate i draga moja sestro, evo ti jednog začina za ukusni život. Budi mudar, prioni uz Boga, računaj na njega, jer život s Bogom je puno lakši i uspješniji. Nudim ti još jedan začin koji će ti život učiniti ljepšim, ukusnijim i slobodnijim. Taj začin se zove obraćenje. Mi ljudi živimo u svijetu, živimo u tijelu, živimo među ljudima i stoga je nemoguće u ovome životu ne griješiti. Jednostavno to je nemoguće. Svi su ljudi grešni i svi ponekad učine zlo prvenstveno prema Bogu, a onda i jedni prema drugima. Na kraju krajeva znamo zlo učiniti i prema samima sebi. I zato je obraćenje moj obrat od zla, od grijeha, najbolja stvar koju mogu učiniti sam prema sebi. Kome se ja to trebam obraćati? Kome se trebam svakoga dana vraćati? Kome, ako ne Bogu koji je moj otac, koji me uvijek čeka raširenih ruku, koji mi trči u susret da me zagrli, da me gane svojom ljubavlju i milosrđem. Zapamti, dragi brate i draga sestro, Bog je uvijek isti prema tebi. I ti ništa ne možeš učiniti da se Bog prema tebi promijeni. On te uvijek ljubi istom ljubavlju. I on te čeka da mu se vratiš. Vrati se uvijek svojem Bogu. Ne čekaj dugo. Život je slađi kad si slobodan. Život je ukusniji kad si mirne savjesti. Znaj i ovo. Čovjek može učiniti i najteže grijehe, ali nema grijeha koje Bog ne može oprostiti.
Ako u srcu probudiš kajanje, ako zažališ za učinjeno zlo, ako se radikalno odrekneš stramputice, ocean milosrđa sručit će se na tvoju dušu i bit ćeš najslobodniji i najsretniji čovjek. Pokaj se svaki dan za ono za što te tvoja savjest optužuje, jer ti još danas može biti zadnji dan u životu. Stoga, dragi brate i draga sestro, uzmi ovaj slatki začin za svoj život. Obrati se i vjeruj Bogu. Evo ti još jednog zrnca soli koji će ti život učiniti također ukusnijim. Opraštaj. Ako želiš biti zdrav u duhu, duši i na tijelu, onda znaj oprostiti. Pita Petar Isusa, učitelju, koliko puta da oprostim bratu svojemu ako se ogriješi o mene? Jel dosta 7 puta? Kaže mu Isus, ne Petre 7 puta, nego 70 puta 7. Naš učitelj Isus nam želi ovime reći, oprosti uvijek, opraštaj bezgranično. Budi i naivan ako treba u očima ovoga svijeta, ali oprosti. Opraštaj svima, pa čak i neprijateljima. Sjeti se Isusa koji na križu ovako moli Oca. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Oprosti, dragi brate i draga sestro, radi sebe. Oprosti radi svoje slobode, radi svojeg unutarnjeg mira. Oprosti onome tko te ugrizo za srce i žali ga s ljubavlju. Daj već jednom, pusti prošlost prošlosti. Daj već jednom, raskini okove koji su ti zarobili slobodu, jer nećeš da oprostiš. Samo opraštanjem možeš pobijediti zlo. Ako na zlo uzvraćaš zlim, ako na nepravdu uzvraćaš nepravdom, ako činiš kako ja tebi, tako ti meni, tu onda nema kraja. Opraštanje je čin tvojega srca. Sjeti se šta je tebi sve dobri Bog u životu oprostio. I ti stoga uvijek opraštaj bratu pored sebe. Opraštanjem zapravo spasavaš samoga sebe, ali i brata pored sebe. Ako sam sebi kažeš ne mogu oprostiti, onda nikad nećeš ni oprostiti. Ali ako poslušaš Isusa, i ako to svim srcem želiš, onda ćeš biti slobodan u sebi. Bićeš zdrav. I znaj, kad god pokažeš milosrđe prema onome koji te je uvrijedio, kad god to oprostiš, i tebi će Bog sve uprostiti u dan kad budeš zaklapao oči. Čovjek je začahuren u sebi ako ne oprašta. Neopraštanje je zapravo uzrok mnogim bolestima. Uzmi stoga, dragi brate i draga sestro, lijek opraštanja i ozdravi svoju ranjenu dušu. Ozdravi svoj život i ozdravljaj živote ljudi pored sebe. Kako? Opraštajući uvijek i bezgranično. Ovo je možda najvažniji začin za tvoj život. Znaj da si ljubljen i ljubi. Na ništa tvoje srce ne reagira tako kao što reagira na ljubav. Spusti stoga u svoje srce istinu da si od Boga ljubljen. To kako? Neopisivo, bezgranično, jednom riječju neshvatljivo. Kad bi mi shvatili do kraja Božju ljubav prema nama, vjerojatno bi vi umrli od radosti. Zato onaj prije upijaj u sebe ljubav Boga koji te ludo ljubi. Sunčaj se na njegovoj ljubavi. Uživaj u tome da si ljubljen i da ti ništa ne možeš učiniti da ne budeš ljubljen. A onda, dragi brate i draga sestro, ljubi ljude pored sebe. Koje? Pa te koje imaš. Ljubi svoje u kući. Ljubi svoje u rodbini. Ljubi svoje u susjedstvu. Ljubi one koji su ti mrski, ljubi one koji su ti naporni, ljubi čak i svoje neprijatelje. Učitelj Isus nam jednostavno kaže recept života, ljubite jedni druge. Tko je taj drugi? To je baš taj čovjek pored tebe. Tvoja žena, tvoj muž,
tvoj brat, tvoja snaha, tvoja teta, tvoj susjed, tvoj rođak, tvoj bližnji su jednostavno svi. Ne gledaj na čovjekovu vanjštinu. Ako tako gledaš, onda ćeš rijetke ljubiti. Pogledaj na srce kao što Bog gleda. Pogledaj zapravo malo dublje u srce svojega bližnjega i lakše ćeš ga ljubiti i prihvaćati. Ljudsko je srce najosjetljivije na ljubav, ali ljudsko srce je najranjivije na neljubav. I ne postoji niti jedan organ koji čovjeka može jače boljeti od srca koje ne doživljava ljubav. Ljudsko srce plače, cvili, ranjeno je ako ne doživljava ljubav. Ljudsko srce zapravo krvari jer je neljubljeno. Nedostatak ljubavi je uzrok mnogih ovisnosti, mnogih nevira i mnogih zala. I zato ljubimo jedni druge, jer ljubav je od Boga. I tko god ljubi, on je vječan i besmrtan. Uzmi ovaj začin za svoj život. Jednostavno zahvaljuj. Imaš, dragi brate, draga sestro, milion razloga da neprestano budeš zahvalan dobrom Bogu za toliko toga. Ujutro kad ustaneš, reci prvo, hvala ti Bože za topli krevet, hvala ti za san, hvala ti za mirnu noć i za novi dan. Zahvaljuj Bogu za kušnje, zahvaljuj mu za križeve, zahvaljuj što se Bog brine da imaš i ruha i kruha. Sve je dar i ništa se u životu ne podrazumijeva. Budi zahvalan Bogu, ali znaj reći hvala i čovjeku pored sebe. Kad si zahvalan, onda i tekako primjećuješ koliko ti toga Bog daje. Začini si život sa zahvalnošću i Bogu i ljudima pored sebe. Želiš li u životu uspjeti, budi onda ponosan. Poniznost je najsigurnija staza prema uspjehu. Ako ti je Bog već dao nekakve sposobnosti, nekakve talente, iskoristi ih, ali u poniznosti. Kaže nam Božja riječ, Bog se oholima protivi, a poniznima daruje milost. Božji pogled počiva na poniznima i Bog priskače u pomoć onima koji imaju u sebi antenu poniznosti. Antenu malenosti i jednostavnosti. Budi svjestan uvijek da si samo čovjek i da nema na zemlji nad čovjeka. Ne dopusti da te u životu uhvati bahatost, arogancija. Nemoj nikada gaziti ljude jer je to bumerang koji će ti se ubrzo vratiti. Budi ponizan, dragi brate i draga sestro, i imat ćeš puno dobrih ljudi oko sebe. Isus u Getsemanskom vrtu moli svoju veliku svećeničku molitvu sa riječima. Oče, molim te da svi koje si mi dao da budu jedno. Ovaj Isusov vapaj Ocu poziva nas, dragi brate i draga sestro, da budemo u životu jedinstveni, da budemo složni, da budemo jednom riječju zajedno. Zajedništvo je velika i silna snaga. Sloga ljudi čini čuda. Kad su ljudi jedinstveni, onda mogu jednostavno sve. Naprotiv, razdijeljenost, ona stvara jalovost, stvara mrtvilo i pustoš. Nesloga, ona sve ruši. Bog nas je stvorio da se udružimo, da ugasimo svoje sebičnosti, svoje vlastite sitne interese i da budemo jedno srce i jedna duša. Sloga kuću gradi. Zajedništvo je recept za napredak. Jedinstvenost stvara novi svijet. Samo đavao uživa kad smo razdijeljeni, kad smo nesložni, kad pojedinac gleda samo sebe i svoj probitak. Zato, draga braćo, budimo složni u obitelji. Budimo složni u jednom selu. Budimo složni zajedno u našoj domovini. Budimo jedinstveni, držimo se zajedno i onda nam nitko ništa neće moći. Onda ćemo napredovati jer Bog i želi da napredujemo u životu, da rastemo, da se razvijamo, da stvaramo
bolji, ljepši i ugodniji svijet. I na kraju, nudim ti začin ustrajnosti. Ustraj, dragi brate, u hodu za Bogom. Ustraj u sijanju dobra, jer život na zemlji je kratak. Tvoj zemaljski život je zapravo kao jedan avion koji na pisti života polako uzlijeće prema nebu, prema nepreglednim prostranstvima vječnosti. Začini si život sa ovih nekoliko Božjih začina. I znaj da knjigu svojega vječnog života pišeš ovdje na zemlji, i to sada. Jer kakav duhovni materijal pošalješ odavde, takav ćeš dom uživati u vječnosti. Budi, dragi brate, u životu mudar i prioni uz Boga. Vraćaj se i obraćaj se u životu uvijek svojem Bogu. Opraštaj. Uvijek ljubi, zahvaljuj, budi ponizan, držimo se zajedno i ustraj do kraja.